Sina Uzunović je bivši oficir armije Bosne i Hercegovine. Ona je bila pomoćnik komandanta za pravne poslove. Ona je bila pripadnik stranke demokratske akcije. Kada takav čovjek sudi predsjedniku Republike Srpske i najuglednijoj ličnosti srpskog naroda, pa to ne izaziva samo posljedice u sudnici. To izaziva posljedice u društvenim odnosima, u komunikaciji među ovim narodima i u stabilnosti zemlje. Dakle, onu sramotu koju smo danas vidjeli, njeno histerično ponašanje, njenu viku i galamu na koju ona kaže da ima pravo, nije joj dao krivični zakon, nije joj dala ni ova odredba po kojoj ona vodi postupak. Ne postoji čovjek na planeti, a ne postoji ni u Bosni i Hercegovini, koji može donositi sam zakone, koji može mijenjati ustav, koji može suspendovati ustav, koji može zaustaviti drugi entitet, federaciju, i reći ti potpredsjedniče iz reda bošnjačkog naroda nemaš nikakva prava i ne pitaš se i ne zanima nas tvoj stav i danas tvoj stav ne važi. Takav čovjek ne postoji na planeti. Takav organ ne postoji na planeti. Ta ovlaštenja niti mu je mogao dati Dejtonski sporazum, niti mu je dao Dejtonski sporazum. A pogotovo ta ovlaštenja nije mogao dati PIK. PIK ne postoji u Dejtonskom sporazumu. PIK ne postoji ni u aneksu 4, ni u aneksu 10. Dakle, Kristijan Šmit, ako je želio da bude visoki predstavnik, morao je proći određenu proceduru. Čak i prolazeći tu proceduru, on je mogao arbitrirati ili dati konačno mišljenje oko sukoba dvije sukobljene strane koje se ne mogu dogovoriti o tako važnim pitanjima. Ako se Federacija i Republika Srpska o nečemu ne mogu dogovoriti, onda je presudan stav Kristijana Šmita. To ne znači da je on zakonodavac, to ne znači da je on ustavotvorac, ali ne znači ni da je on sukobljena strana. Dakle, ja sam danas vidio jednu strašnu stvar, a to je da je sud onemogućio čitanje biografije Kristijana Šmita. Da smo pročitali tu biografiju, vidjeli bismo da on nema diplomatski kredibilitet Ujedinjenih nacija, vidjeli bismo da on nije diplomata Ujedinjenih nacija i da prema tome ne može obavljati ovu dužnost za koju se lažno predstavlja. Svim svojim akcijama, pa i ovim suđenjem koje je strašno, koje ja nisam upamtio ni u komunizmu, a upamtio sam i ta suđenja, prolazio sam kroz njih, bio osuđivan, dakle, mogao bih pričati o tome? Ne, ovo se ne može mjeriti ničim. Ovo je sramota, ovo je bruka. Ovu bruku prave jedna Sena i jedan Nedim. O tome trebaju razmišljati politički faktori među Bošnjacima i zaustaviti ovaj skandal, ovu farsu i reći dobro je, hajde da razgovaramo. Hvala vam.